Skupili smo se ovdje u Sokolu, što je za mene jako važno, jako simbolično, jer 20 godina već treniram u ovoj dvorani i jednostavno meni osobno znači jako puno i to je nekak bio i plan mog trenera i mene i put da kad smo se pripremali za ove olimpijske igre i kad smo dobili tu japansku vreću da instaliramo evo ovdje u Sokol. Ili već su i deinstalirali, ali stavili smo i ovdje da nekako osjećamo taj duh i to zajedništvo koje nas evo tu u ZTD u Hrvatski Sokol klasi već od kad sam ja došao 20 godina, vjerujem i puno duže s obzirom koliko dugo su evo neki ljudi već zajedno i zajedno rade i to je uspjeh svih trenera koji su radili u ovom klubu, koji trenutno rade u ovom klubu, svih mojih prijatelja sa kojima treniram već 20 godina. Potrudit ću se ne ići poimence jer ako nekog zaboravim onda ću se ja osjećati loše, a ne taj netko pa neću baš imenovati. Spomenut ću trenutno samo jednu osobu i to trenericu Svitlanu koja nije sa nama, ali znam da je bila sa mnom tamo u Tokiju i znam da je negdje gledala i navijala za mene i govorila mi da sam ja njezina ripka zalatija, kako bi ona to rekla. Svaki put i baš evo, zaboravio sam uopće koji dan i sjetio sam da je baš danas četvrtak, svaki četvrtak smo imali sa njom treninge baleta, više su to bili sa njom, to su bile više terapije, ona je bila žena koja nam je, koja je imala svoju energiju i način na koji je razgovarala s nama je bio nevjerojatan i pomagala nam je jako puno i hvala joj, ova medalja, evo, posvećujem njoj, prvenstveno prije svih ostalih ljudi. Rekao sam da neću baš sad ići poimence, jer samo neću spomenuti da nekog ne zaboravim, ali naravno hvala i obitelji i prijateljima i evo svim ljudima koji su sad ovdje došli da uveličaju, kako bi rekao, ovaj moj dolazak.